je li se što promijenilo? Jeste li otad možda komunicirali? On je tada dosta izričito rekao da ništa od komunikacije s vama. Pa ja njega neću progoniti. Ako on ne želi da radi svoj posao, ne mora. Jednostavno, njemu su poslodavci, nama su poslodavci političari, a njemu su poslodavci građani. Ja ću zamoliti te građane i dajte nam nekoga drugoga da nam bude predsjednik uprave. Dajte nam nekoga drugoga da nam bude gradonačelnik. Ako on ne želi da radi svoj posao, pa ne mora. Neka radi nešto drugo u životu. Nama fali gradonačelnik, nama fali predsjednik uprave koji će raditi svoj posao. Mi to sad nemamo. Ipak vas moram pitati neke stvari koje je ovdje iznio gradonačelnik. Dakle, kaže da ste konfliktna osoba, da ste pošli iz policije, to je da ste dobili otkaz zbog premlaćivanja dvije osobe. Je li to istina? Ne, ja sam pošao iz policije zato što sam se vratio sa bolovanja, a nisam donio doznake. Zapravo sam otišao sam. Iskoristio sam jednu mogućnost iz Zakona o državnim službenicima. Ja sam završio sa policijom sa danom 15.3.2016. godine, da bi se već 16.3.2016. zaposlio u jednu privatnu poduzeću kao vozač autobusa. Ne ulazim u vaše osobne interese, međutim, kako to da je došlo do manjka interesa za policiju, do povećanja interesa za čistoću? Što vas je navelo da zamijenite, da promijenite zanimanje? To sam napravio najviše radi obiteljskog nasilja. Nisam mogao kao policajac gledati da se očevi, recimo u nekoj obiteljskoj svađi, optužuju, a žena započne svađu. Jednostavno, tako je stanje da policija mora ići protiv muškoga. Sud ide protiv muškoga. Svi. Eto, to je jedna nepravda. Mislite da su muškarci tu ugroženi? Upravo onda? Tako. I to ničim nisam mogao promijeniti. To je dan danas tako. I nisam to htio raditi. I najviše zbog toga sam ja ostavio taj posao. Evo, prvi po javnom govorim.